Općina Odžak izgradnjom novog vodotornja koji bi trebao biti dovršen do kraja ove godine riješit će vitalni problem za svoj kraj, problem vodosnabdjevanja. Na mjestu starog do kraja godine bit će završen novi vodotornj, veći, viši, a time i s većim kapacitetom vode. Uz to su izgrađena postrojenja za prečišćavanje vode, a rekonstruirana je i vodovodna mreža. Time će se za oko 50% poboljšati vodoopskrba Odžaka. Kad je u pitanju vodosnabdjevanje na području općine Odžak, onda je ovo jedno od gorućih problema koje je trebalo riješiti. Kad je riječ o vodi, ostao je bio ovaj problem jer je vodotoranj napravljen prije 40-45 godina. Sredstva za izgradnju novog vodotornja od 860 tisuća konvertibilnih maraka osigurali su Agencija za vodno područje rijeke Save i Sarajeva, Federalni fond za zaštitu okoliša, općina Odžak i javno poduzeće Komunalac. Mislim da će se to poboljšati za sigurno 30%. Zato što ćemo moći pumpati noć kad je struja jeftinija. Sa ovim će se znatno poboljšati vodoopskrba, pogotovo u ljetnim periodu kada dođe do potrebe za većim količinama vode. Izgradnja vodotornja odvija se prema planu, a sljedeći mjesec se očekuje dovršetak izgradnja.